Volimo plesati, pjevati, glumiti i još puno toga. Kreativni smo i volimo projekte. Upoznat ćemo vas sa našim razredom, školom i mjestom. Željeli bismo da i vi nas upoznate s vašim razredom, školom i mjestom. Cilj projekta je virtualno upoznati zavičaje naše domovine, pa vas pozivamo da nam se pridružite. Naša škola, kao što ste već čuli, zove se Osnovna škola Sijeminski žrtava. Ona je dobila ime po događaju koji se dogodio u našem mjestu Sibinu 19. veljače 1935. godine. Seljaci naše općine su išli u mirni prosvjed za oslobađanje seljaka koji su ranije bili uhapšeni jer su glasno govorili o neravnopravnom položaju tadašnje države, Kraljevini Jugoslaviji. Dok su odmarali u Sibinju prema putu u Slavonskom Brodu, nenadano su došli žandari i počeli pucati po nenaoružanim seljacima. 8 seljaka poginulo je na licu mjesta, puno ih je završilo u bolnici, a nakon ovog događaja došlo je do novog hapšenja, ali i pobune u narodu. Taj dan se obilježava kao dan škole i dan općine. Naša škola ima jednu matičnu i 6 područnih škola. U školi nam je jako zabavno jer ima puno izvannastavnih aktivnosti. Mali zbor, robotika, glazbeno, scensko domaćinstvo, mali kreativci, mali pčelari, rukomet i još puno njih. Naš ravnatelj Josip se jako voli šaliti i uvijek nas zadirkuje. Pedagoginja Ana je tu za naše probleme. Defektologinja Ana je na bolovanju, ali u kvalitetom njena nastavnica Betina. Imamo novu psihologinju Kristinu, koja je uvijek nasmijana. Rado odlazimo kod knjižničarke Iskre, koja nam uvijek pripremi dobre knjige za čitanje. Rado nam je vidjeti nastavnike i ostalo osoblje naše škole. Nadamo se da ćete se pridružiti ovom našem projektu i upoznati nas s vašim razredom, školom i mjestom. Podno Dili Gore, na rubu njezinih obronaka, tamo gdje je priroda još čista i netaknuta, gdje čovjek još živi u dogovoru s njom, gdje su jutra kristalno bistra, a noći miriš po bagremu, smjestilo se selo Sibin. Na sjeveru mu šume dišu, a s juga sve do Save protjeruju se polja panonska, uredna kao po bojama složena. Ovako je naša knjižničarka Iskra Butović-Komarnicki dočarala kako Sibinci osjećaju svoje mjesto. Selo se nalazi 9 km sjeverozapadno od Slavonskog Broda. U središtu sela se nalazi crkva Svetog Ivana Krstitelja, a pored crkve se nalazi park u kojem se mi jako volimo igrati. Spomenici kralju Tomislavu i poginuli braniteljima uči nas o burnoj prošlosti naših krajeva. O životu na ovim prostorima postoje materijalni dokazi koji sežu u prapovijesna doba. Prvi poznati popis iz Sibinja potiče iz 1698. godine, kada je Sibin sa svojih 69 kuća i 242 stanovnika bio veći od Slavonskog Broda. Danas je Sibin jedno moderno mjesto ugodno za život. Dio stanovnika odlazi na rad u Slavonski Brod, a manje se bavi poljoprivredom i malim poduzetništvom. U Sibinju postoje pilane, frizerski saloni, pekarnice, trgovine, ugostiteljski objekti. Sibin je općinsko središte, a puno sela je škola. U Sibinju djeluju ambulanta opće prakse, stomatološka ordinacija, ljekarna, pošta. Željni prekrasne prirode, Sibinci i svi drugi mogu pronaći mir i odmor u obližnjoj šetnici jezera Petnja. U našoj općini se stalno nešto događa, osobito je živo ljeti kada počinje manifestacije koje traju cijelo ljeto u svim selima općine. Čobanijada, kukuruzijada, oj Sibin je lijepo selo naše. Iz svega navedenog vidimo da je Sibin lijepo i atraktivno slavonsko selo, bogato tradicijom i uzbudljivom prošlošću. Slavonski Brod je središte naše Brodsko-posavske županije. O Slavonskom Brodu bismo mogli puno govoriti, a mi ćemo se osvrnuti na neke nama drage posebnosti grada. S
Splavarska ulica je jedina ulica u Hrvatskoj koja broji po 100 splavova poredani jedan pokraj drugoga na rijeci. Ponos našeg grada je tvrđava Brod, unutar koje se nalazi gradska uprava, klasična gimnazija, glazbena škola, galerija kipara Branka Ružića. Ima li tko u Hrvatskoj da nije čuo za pjesme Visoka žuta žita ili Nosiš sve torbe, a nisam magarac? Da, te prekrasne stihove napisao je Dragutin Tadijanović, rođen u Rastušju, blizu Slavonskog Broda. Da je Slavonski Brod dobro ozražen za pisanje dokazuje i Ivana Brlić-Mažuranić koja se udala u Slavonski Brod pišući za svoju djecu, ujedno pisala za svu djecu koja se uzela u ruke priče iz davnine ili čunovate zgode Šegrta Hlapića. Kad smo već kod Šegrta Hlapića, znate li da u istinu postojao mladi postolar koji je radio za nekog strogog mrkonju? Ivana je sljedeći dnevnom boravku gledala na Slavonsko Brodsko kozo koje je i jedno najveće u Republici Hrvatskoj. U vrijeme dok je ona bila tu, tu je bila tržnica i puno toga se izdogađalo. Tako da je mogla uočiti malenoga postolara kojega je nazvala Hlapić i mrkog majstora kojega je prozvala Mrkonja. I tako ta dva lika i mašta Ivana i Brlić Mažuranić iznjedirala su dječju i roman Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Ivan je u čast svake godine u Slavonskom Brodu može se sudjelovati na danima Ivana Brlić-Mažuranić. Mi svake godine u to vrijeme posjetimo kazališnu podsjetu u dvoranu Ivana Brlić-Mažuranić i pogledamo neko od preporučenih kazališnih predstava. Ne smijemo zaboraviti Nini Učorak Slavensku. Ona je rođena u Slavonskom Brodu, tada Brodu na Savi, i bila je prva hrvatska prima balerina poznata diljem svijeta. Njoj čast u Slavonskom Brodu organizirani dani plesa Mije Čorak Slavenske. Jedna od aktivnosti plesa pridružena ovoj manifestaciji je plesna revija Radost pokreta. To je plesna smotra učenika osnovnih škola Brodsko-posavske županije. Plesna skupina naše škola zove se Tetelineći i mi rado sudjelujemo na ovoj manifestaciji. U Slavonskom Brodu ima još puno toga lijepog za vidjeti, okusiti i doživjeti.